svjetleće reklame koje su ovdje u gradskoj kafani i još na par mjesta u gradu. Evo, na primjer, ove iza, da ste i prije primijetili. Da. I šta mislite što predstavljaju? Nisam baš siguran šta predstavljaju ove. Niste čitali što piše? Nisam čitao. Svjetlo je kad sve vidimo, a tama je kad ništa, ne vidimo kad smo u crnini. Što mislite, šta bi tamo? To je filozofija. A znate čija? Ne znam. Dječija. Dječija. Djeca iz naše vrtića, ovo star. Bravo, svaka im čast, ima i logike. Šta misliš što predstavljaju? Nemam pojma. Vjerujem da se pitao, to jer sam vidio onaj... Vidio sam par mjesta to, pitao sam se šta predstavlja. Što misliš o ovim svjetlećim instalacijama koje su postavljene ovdje u bar? Oka Cabrašević, već jedan dan. Mislim da nije loše, iako ne bi mislim loše bilo da postoji neko i objašnjenje na osnovu čega, zašto, šta predstavlja to. A šta ti misliš što to ne bi znači? Pa dječje mišljenje, vrlo vjerovatno. Bar takvu informaciju imam sad. A šta misliš da je mogla možda poručivati toga moć kako raste da budem lava? Snaga lava predstavlja mnogo toga. Opet nekako se djeca baziraju na to. I mi odrasli bi nekad htjeli biti lavovi, ali slabo nam to nešto ide. Povukao sam se u kuću, tamo je najljepše, među svoje papire. Među prošlost Mostara koja je daleko ljepša nego što je ovo danas. A vidite, ima jedna zanimljiva reklama. Budućnost je prošlost. Ova poruka. Toliko je realna, toliko je životna, da ja se potpuno slažem. Dakle, ovo danas ni na šta ne liči. Više je iluzorno gubiti bilo koju riječ. Ali prošlost je zaista bila divna. I mislim da su to ta djeca, ili ne znam koju radio, pronikli u suštinu i bit našeg današnjeg vremena. Nema predstavu. Šta nas čeka u budućnosti? Nemamo predstavu, tako i jest, vjerovatno tako i jest, jel? Pogovore djeca. Aha, pa jest tako, sigurno, pa malo to iz odrasle zvuči tako, ali a djeca pogotovo. Odlična mi je ta zamisao, ideja je svjetska, ali primijetio sam u nekim slučajima da nisu vlasnici bili dosljedni, vjerovatno dogovora, tako da je ogroman broj njih prošao, pa ne mogu reći nezapaženo, ali nisu bili u onom kontekstu u kojima su trebali biti nastavljeni. Svaka pohvala za autora. Da, svaka pohvala za autora i više takvih inicijativa u gradu. Kako su reakcije ljudi na ove svjetleće reklame, svjetleće stavljice? Prvo je pitanje, prvo stvari pitaju što ne pokazuju. I onda kad im se objasni da je to, jer poruke djece i svijete, onda normalno svi upite, upali da uoči, mora uoči, isto koje napite, vidite da su po gradu čitavom postavljeni i to. Zastavljaju se, pitaju šta, kako. Ja mislim da je pravi uspjeh akcija ovo što to radi. Znači, uglavnom primjećuju da bi se mogli biti dječje izjave. Pa primjećuju, oni što nisu sigurni pitaju. Pa malo objasnimo, ali okej, okay. Super. Wow. Super. A šta ljudi kažu ovako kada dođu? Sviđa im se. Sviđu li se ili smisaju? Kako su više reakcije? Pozitivne. Ovo je baš... Ovo je baš nice. Ja želim, ovo je naš pravi babo. Yes. Bosanski, balkanski. Zašto prezentiraju radnicu? Punimo nekakve plješteće reklame koje su na sve strane, koje nas bombarduju, kupi ovo, kupi ono i slično. Pa nas sad čisto interesuje da li ljudi uopšte primjećuju, znači da li gledaju te reklame i ako gledaju da li su primijetili da to nisu one klasične reklame koje pozivaju da se nešto kupi. Pogotovo za vrijeme praznika, Nove godine, Božića i slično. To su mjesta svakodnevnog kretanja ljudi, znači ljudi tu dolaze u kafiće, dolaze u prodavnice, u pekare, jer da smo stavili u dječji vrtić dolaze tete, djeca i roditelji. A ovo su mjesta gdje se svi svaki dan krećemo. Možda ćemo primijetiti, možda nećemo. Ako primijetimo, pitat ćemo se, ne znam zašto piše moja kuća tamna ili... Svaka je primijetiti. Primijetiti. I ako primijeti, neko će možda vidjeti da nekako malo je neobičan način izražavanja, čak ni gramatičke greške nismo mijenjali i slično. Da baš ono su odgovori istiniti, znači neko kao kod nas odrasli, mi to nekako sve uljepšamo i ušuškamo, a oni su baš ono iskreno.